kako sam ostala iza ogledala i druga sjećanja. Sjećam se sebe još prije mene, bez repa za leđima, bez ove rupe u glavi sve većih dimenzija, suhog pere na krilima i koraka lakog kojeg sam negdje putem zagubila. Sjećam se sebe još iz vremena dok sam sama sa sobom razgovarala. Prije no što sam se u laži uhvatila, leđa si okrenula i nestala. Ona se mene sigurno više ne sjeća. Ne pamti ni grube riječi koje sam joj uputila, ni izdaje koje je pretrpjela i sva ona šamaranja ih je sigurno zaboravila. Jednostavno sam ju dosadila i ona je otišla, a mene ostavila sa ove strane ogledala.